Da li hadisi za nošenje odjeći ispod članaka se odnosi samo kada izlazimo iz kući ili je to i pitanje odjeća koju nosimo u kući? Apsolutno. Znači, hadisi koji govori o zabrani muškarcima, ovdje se govori samo o muškarcima, muškarcima je zabranjeno nositi odjeću ispod članaka i to strogo zabranjeno. Da li su ti hadisi odnose samo na čovjekov izlazak iz kuće ili i situaciju kada je čovjek u kući? Apsolutno, odnose se i na čovjekov period boravka u kući. Vjernik musliman bi trebao da skrati svoje hlače i svoju odjeću do članaka zbog vjerodostojnih, više vjerodostojnih hadisa u kojima Allah poslanik alejhi salatu vesselam strogo zabranio da odjeća muškarca bude ispod članaka i to se odnosi znači i na njegovu odjeću koju nosi izvan kuće i na odjeću koja se nosi u kući.